Odakle mržnja? Zašto griješimo? Moram li trpjeti? Može li život bez križa? Zašto sveta misa? Kamo da idem, Isuse? Gdje je kraj? Gdje je kraj? Pod križem. Emisija o izazovima u životu vjernika. Nebeski Oče, predivan si, jer si nam poslao neprocjenjiv dar svoga Sina, Isusa Krista, koji je predao svoj život radi nas, radi našega spasenja, koji je oduzeo grijeh svijeta i pokorio smrt. Molimo te večeras, utkaj u nas nadu za vječnim životom, utkaj želju, čežnju. Molimo te za sve one koji sada slušaju ovu emisiju, koji se nalaze pod križem, čija je želja toliko duboka za tim oslobođenjem, za tom spasiteljskom snagom Isusa Krista koji želi ući u njihov život, koji žele upoznati tvoju ljubav, istinski ljubiti i biti ljubljeni. Molimo te večeras i za članove njihove obitelji, rodbine, prijatelja, koji trpe u duhu, duši i tijelu. Spominjemo se svih koji su bolesni, koji leže nepokretni ili su pak na umoru, čekaju čas tvoga pohođenja. Molimo te za one koji su ranjeni, one koji su se pak umorili od traženja tvoje slave i udaljili je od tebe zbog grijeha, sablazni ili možda životnih razočarenja. Svi oni su naša djeca, naša braća i sestre za koje želimo da te istinski upoznaju i dadnu ti dostojan dar zahvalnosti. Za sve te to, Oče, kao i za ono što je skriveno u našim srcima, a s čime dolazimo u poniznosti večeras pred tobom, molimo po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Hvaljen Isus i Marija i dobra večer, poštovani slušatelji, dragi gledatelji. Još jedne u nizu emisija pod križem. Iznimno mi je drago što smo večeras opet zajedno, što sam imao priliku biti zajedno s tobom u još jednom razmatranju Isusove muke, smrti i uskrsnuća u okviru tvoga vlastitoga poslanja i potrebe da rasteš u njegovoj ljubavi, da postaneš što sličniji njemu. Večerašnja tema nosi jedan naslov koji pomalo kao da prodire u svačije srce, kao da reže membranu naših zidova pred kojima se često puta skrivamo, stavljamo maske i otvoreno te pita: poznaješ li samoga sebe? Ili kada si se upoznao, ono pitanje koje se svakome od nas nameće: a što ću sa samim sobom? Zanimljivo. Koji je moj najveći izazov? Da počnemo ovako. Kada me u mojoj svećeničkoj službi, a često me pitaju ljudi: veličasni, što je vama najzahtjevnije kao župniku, prije kao kapelanu u vašoj pastoralnoj službi, u vašim predavanjima, seminarima, propovjedima, u životu na župi, u radu s ljudima, s mladima, starijima, čime se najteže nosite? Koji je vaš najteži križ? I odmah ću vam reći na početku ove emisije, a sada mi je već punih 15 godina svećeničke službe, dakle od kako sam svećenik, moj najveći izazov je Branimir Budinski.
ovaj ovdje. I kad stanem pred ogledalo, koje evo imam sada u studiju, uvijek gledam prvo frizuru, gledam je li sve na svome mjestu, jer ta osoba koja se zove Branimir, moj je najveći problem. Taj čovjek zna biti toliko nepodnošljiv, toliko iritantan, naporan, zahtjevan, jadan, siromašan. Mnogo mi lakše sa svima vama. I ovih 4 godine koliko smo skupa, s vama mi je predivno. Vodim vas u ovoj emisiji, nudim vam konkretne korake kako da rasteš u vjeri, u spoznanju Božjega milosrđa u svome životu, upute kako da naučiš živjeti pod križevima svojega života i nositi ih. I kad završim s ovom emisijom, lijepo te uvijek pozdravim kao i sa svakom emisijom i kažem ti sretno ti bilo, pa pa. Međutim, na kraju svakoga dana, kad svi župljani odu, kad eter utrne, kad pjesma ušuti, ostaje mi samo jedno, a to je Branimir, s kojim moram nastaviti živjeti, s kojim moram leći u krevet, s kojim se ustajem i koji se svaki dan bori s onime što tebi govorim, što bi ti trebao činiti. U čemu je problem s Branimirom? Pa problem je u tome što leži kao jedna zaprijeka u srcu svakoga od nas. A to je da osim uzvišenih, žuđenih vrijednosti, zbog kojih na kraju krajeva i slušamo ovu emisiju, jer ih želimo dostići, želimo ih živjeti, želimo kao kršćani postati dionici tih viših vrijednosti, spasenskih vrijednosti, u našem životu postoje nizvodne navike. I ako imamo visoke vrijednosti, koje možemo reći da su ovdje na ljestvici vrijednosti, istovremeno imamo, ako gledate moju desnu ruku, i nizvodne navike. Imaš jedne vrijednosti koje se sve više i više, kako si stari, uzdižu i otkrivaš njihovu ljepotu kroz čitanje Evanđelja, razmatranje Božje riječi, susretu s prijateljima, s onima koji te istinski ljube. A kad gledaš samoga sebe na tom kraju dana, onda vidiš da postoje neke navike koje ti ne daju uzletjeti. I tek tada imaš ozbiljan problem. Jer nikako da prijeđeš od onoga što bi trebao činiti u ono kako ćeš to ostvariti. Kako ćeš uslijed tih navika sresti one vrline za kojima žudiš. Ja ti kao svećenik mogu dati najbolji duhovni savjet u nekom razgovoru. Često puta razgovaram s ljudima, možda to bude i u nekoj od emisija, u svetoj ispovjedi. Mogu ti prokrčiti najčišći put kojim trebaš poći, pokazati ti jasno kako ja njime hodim, okrijepiti te duhovnom hranom, ali ću ti istovremeno zajamčiti da nećeš moći slijediti taj savjet, nećeš moći okrenuti novu stranicu svojega života, nećeš izdržati niti jednog sata pod križem ako ne stekneš novi pogled. Danas nam je zadatak, dragi slušatelju, poštovani gledatelju, otkriti taj novi pogled koji leži u svakome od nas kao jedna prilika da razbistrimo ono što Gospodin nudi kao spasenje. Bez toga je nemoguće biti istinski sretan. I zato ću te prvo pitati ovo. Kakav je tvoj pogled s obzirom na život? Promatraš li svoj život kao jedan duboki pogled prema tunelu ili kao prema mostu? O, velika je razlika i znam jako dobro zašto te ovo pitam. Vidiš li svoj život kao most ili kao tunel? Ako ga vidim kao tunel, onda je sve što poduzimam u životu nešto jako teško, nesnosno, nemoguće, jer se svaki dan pitam kroz što sve moram proći u tome mraku, u toj magli, tmini
koja mi ne daje nikakvu nadu i živim od dana do dana misleći da moram nešto trpjeti, da moram ponijeti svoje križeve, da moram komunicirati na ovaj ili onaj način s ovom ili onom osobom. To su vam oni članovi obitelji, one kolegice na poslu, na kavama, s kojima se ne možeš naći u nekom razgovoru, dijalogu, a da ne počnu priču sa: joj, draga moja, da samo znaš kroz što prolazim, kroz što sve moram proći, ono kroz što ja prolazim, takva je kalvarija, da znaš kako je meni, ajme. Michel de Montaigne, jedan vrhunski francuski pisac, na ovo što sam je upravo komično izrazio, osvrnuo se tek pred kraj svoga života, jedan vrhunski pisac. Napisao je toliko knjiga, toliko retrospekcija. I na kraju života je napisao ovako: ljudi, moj život bio ispunjen strašnim katastrofama, od kojih se većina nikada nije dogodila. Da se ne bismo krivo razumjeli, ne želim ni najmanje umanjiti tvoj problem, banalizirati tvoje žrtve, ne daj Bože. Ono što želim je dati ti nadu, ohrabriti te, reći ti da je velika razlika, slušaj vrlo dobro, večeras ti želim reći, velika je razlika prolaziti kroz nešto i ići prema nečemu. Pazi, kročiš li prema nečemu, ako si na mostu, tada već vidiš obronke te planine kojoj ideš. Vidiš cilj, vidiš smisao svoga kršćanskog života, vidiš Boga. Ako si u tunelu, ne vidiš ništa i životariš, ne živiš. Je li tvoj život most ili ipak još uvijek tunel? Ideš li neprestano iz dana u dan kroz što ili ideš prema čemu? Želim da to pitanje odjekuje sada u tvome srcu, da polako otkrivaš zajedno sa mnom, zajedno sa svima nama koji pratimo večeras ovu emisiju, kako mijenjati taj pogled, kako izići iz tunela vlastite bijede i kročiti mostom koji te vodi u radost, koji te vodi prema sreći. Hvala Isusi Marija. Još jednom vas pozdravljam, dragi slušatelji, dragi gledatelji Hrvatskog katoličkog radija, u još jednoj emisiji Pod križem. Radostan sam jer smo zajedno u još jednom razmatranju, pogledu prema svojoj vlastitoj nutrini, po kojoj otkrivamo predivan život, predivan na koji smo pozvani. Ja sam velečasni Branimir Budinski i želim rasti zajedno s tobom, vjerujući da možeš pogledom prema onome što se nalazi u tvome srcu otkriti na što te Gospodin poziva i biti istinski sretan. U prvom dijelu, započevši ovu emisiju, upitali smo se, sljedeći naslov same emisije, kako ću sa samim sobom, koji nam naslov daje naslutiti da nešto sa mnom neštima, s nama neštima, nešto bi trebalo mijenjati, kao da smo u neudobnim cipelama, ne nalazimo put. Međutim, nije tako. Želimo ti pomoći da upravo makneš pogled sa sebe, ali na pravi način, da pomoću koraka koje je potrebno poduzeti povjeruješ Gospodinu i njegovom planu s tobom. Zato ti nisi problem, nego si prilika. Želimo da to sjedne, da to s ovoga ovdje uma siđe u tvoje srce. Da prestaneš ići tunelom, ići kroz što, životariti, tapkati u tamama svojega života, u neizvjesnosti svojih odabira, i kreneš hoditi mostom, ići prema čemu, ne kroz što, nego prema čemu, nalaziti se na predivnom mostu koji spaja tvoj život s božanskim životom. Kako mijenjati taj pogled?
što učiniti da bi se našao na tom zavidnom dijelu putovanja. Rekao bih ovako. Ljudi se osjećaju nelagodno uvijek kada? Kada je ljudima neudobno u životu? Uvijek kada čine nešto novo. Ono što do sada nisu učinili. I ovo je toliko duboka istina da i sam si sreo ljude, vjerujem, kojima je ugodnije živjeti sa starim problemima nego s novim mogućnostima. I uvijek razmatraju problem umjesto da počnu kročiti prema rješenju. To su vam oni koji rađe sjede u staroj, klimavoj, neudobnoj stolici ili sofi na slonjaču koji su kupili prije 30 godina i ti mu kažeš treba ti novi, ovo je već feder iskočio, izlizalo se, gotovo je, apšisalo, idemo kupiti novi, evo u lesnini nisam vidio na akciji. On ti kaže ne, pa zašto ne, pa zato ovaj mi je dobar. Većina ljudi oko tebe želi živjeti u problemima, ako ih nemaju stvorit će probleme. Trebate znati da su loše navike prvi vanjski neprijatelj tvoje promjene, tvoje sreće, tvojeg novog života do kojeg će te dovesti tvoj novi pogled. Ta stara ofucana sofa s koje se ne znaš dići jer se bojiš novosti svojega života, bojiš se otvoriti prozor. Ako to gledamo s moralnog gledišta, možemo reći ovako. Ako si se navikao na zlo, teško da ćeš se promijeniti i vratiti k dobru. Jako teško. Hajde probaj jednog narkomana koji se navikao na jedan mračan, zadimljen podrum uvjeriti kako će mu sunce i svjež zrak goditi. Da ga i silom izvučeš van, opsovat će te i vratiti se žmireći jer će mu sunce smetati. Smetat će mu. Zašto? Jer se navikao na tamu. Ako žabu ubaciš u vrelu vodu, odmah će iskočiti. Ali ako je ubaciš u hladnu, pa lagano podgrijavaš vodu, ona će samo pobijeliti jer će se naviknuti, prilagoditi, adaptirati temperaturi i uginuti niti ne znajući. Koliki ugibaju, umiru u tvome okruženju, a misle da žive, već su mrtvi, a to ni ne znaju. Evo kako to funkcionira kod čovjeka. Na ovaj način otprilike. Ovdje imam jedan pješčani sat. To funkcionira na način da se između tvojih nervnih stanica, živčanih stanica, na sinapsama, s vremenom, evo ovo je jedna sinapsa, stvaraju fizički čepovi. Fizički čepovi koji ubrzavaju procese koje smo mnogo puta ponovili. Sjeti se nečega što si mnogo puta ponovio u životu. Oni pomažu da se ubrza ta misao, to djelo, taj pokret koji si učinio više puta. Da ga učiniš brže, jednostavnije, s manje razmišljanja, ok? Evo vidite kako je pjesak brzo prolazi. Ovo je kao jedna sinapsa koja čini ovaj pjesak protočnim. Uzmite jednu daktilografkinju koja brzo naslijepo tipka. Radi to automatski jer je navikla. Međutim, ako je zaustaviš na ulici i pitaš ju gdje se na tipkovnici nalaze, gospođo, slovo š, s, c, u, ona će stati. Treba će joj dobrano, 10 sekundi da ti točno objasni gdje se ta slova nalaze na tipkovnici. A istovremeno će ju u dijelić sekunde tu riječ utipkati sa svim tim slovima. Kako to? Zato jer su se formirale navike. I ako su te navike negativne, imaš ozbiljan problem. Mi smo razumna bića, a tako se lako prilagodimo zlu. I onda ne možemo niti vidjeti, primijetiti, niti krenuti k dobru. Kako izići iz tog začaranog kruga? Daću vam 4 koraka. 4 upute. Prva je: počni gospodariti navikama, nemoj im služiti. Kako to učiniti?
Koje mi obično metode kao ljudi koristimo kada su u pitanju neke naše mane, poroci, negativna nagnuća, požuda? Uzmimo na primjer hranu, krickalice, čokoladu, pivo. Što si govoriš kada vidiš da si adaptiran kao ona žaba, da si se navikao jesti, da hranu koristiš kako bi suzbio neke možda svoje frustracije, neke osjećaje, emocije, jednostavno posegneš, odeš u frižider. Što si govoriš? Što govoriš drugima kada to čine? Pa ja ću vam reći što govorite svojima koje volite. Kažeš im, prestani toliko jesti jer ćeš se udebljati. To govoriš i sebi. Kad želiš da dijete prestane pušiti, vidiš da puši, govoriš mu, pušenje te ubija. Ubit će te, dobit ćeš rak, kažeš svome mužu kad puši. Uporno pokušavamo prestrašiti druge, tako i sami sebe, kako bismo promijenili navike. Duboko vjerujemo u sebi, ako pokrenemo strah, natjerat ćemo ih na djelovanje. Ne, strah ti neće pomoći da gospodariš navikama, da im ne služiš. Ne znam jesam li spomenuo onaj primjer s cirkuškim lavovima, zašto im oni koji ih dresiraju donose tronožac u taj prostor kojemu trebaju zabavljati ljude. Pa zato da ih paraliziraju. Da ne znaju odakle opasnost dolazi. Vidiš, ti možeš trenirati, manipulirati lavom tako da ga paraliziraš. Ali on ostaje paraliziran, on ne može ništa učiniti osim onoga što mu ti kažeš. Takvi smo i mi. Kad se prestrašimo, želimo se sabrati, odstraniti negativne osjećaje. Zato često puta mi kao učitelji, pedagozi griješimo kada, na primjer, pretilo dijete suočimo s istinom na način da mu govorimo, znaš, bit ćeš sve deblji i sve manje ćeš toga moći odjenuti ako nastaviš jesti, nećeš moći ući u vjenčanicu i tako dalje. Ili ako puši, dobit ćeš neku bolest, to nema utjecaja. Kao što nema utjecaja one fotografije oboljelih od različitih teških bolesti na kutijama cigareta. Tko manje puši zato što su te fotografije na cigaretama? Samo kupe one uloške kako ih ne bi gledali. Da mogu mirno zaspati, da ne sanjaju po noći te boleštine. Ali dalje puše. Zašto nema utjecaja? Zato jer negativnom informacijom nastojiš razuvjeriti sebe ili druge, izobličuješ tvrdnje tako da se opravdavaš, kažeš pa moramo od nečega umrijeti, opravdavaš se genetikom, krivim naočalama. Ali ako nešto svijaš, stežeš, bilo u sebi ili drugima, puknut će. Zato hajdemo krenuti afirmativno, pozitivno. Uvijek naglasi napredak kod drugih, ne nazadovanje. Pruži ljudima osjećaj, a to vrijedi i za tebe. Ovdje govorimo o nama samima. Kako upravo oni kontroliraju, odnosno ti kontroliraš stvari u svome životu. I to je jak motiv da se mijenjaš na bolje, da mijenjaš te navike. Promotri, poštovani slušatelju i gledatelju danas, koja je tvoja milost dana od Boga? U čemu si ti dobar? Koje dobre kvalitete, duhovne, si izgradio već pomoću Božijom u svome životu? I to razvijaj u sebi. Makni fokus s onih negativnih stvari. Zatvori vrata onim pogledima koji ti stalno ponavljaju čemu si slab, nevješt. Nemoj to dodatno meditirati da truje tvoju dušu. Stop. Stop takvim pogledima. To je prvo. Počni gospodariti svojim navikama tako da budeš zagledan u one dobre navike. U ono dobro u sebi. Drugo. Kada postigneš da gospodariš onim pozitivnim, predivnim, spasonosnim, otkupiteljskim navikama, tvoj privremeni uspjeh pretvorit će se u stalan. Što to znači?
To znači da učiniti neko nešto jako pravedno, pošteno, dobro nije isto što i biti pošten, pravedan, dobar. Naime, dobar nogometaš može ponekad, čovjek koji nije dobar nogometaš može ponekad izvesti dobar udarac. Ja sam puno puta, nisam nogometaš, znao pogoditi one, kak se kaže, rašlje. Savršen gol. Ali to ne znači da sam dobar nogometaš. Ili jedan tenisač može učiniti sjajne stvari. Ali ako to nije, može učiniti jedan dobar servis, pogoditi taj as, ali to ga ne čini dobrim tenisačem. Dobar glazbenik nije onaj koji odsvira dobar akord, nego koji savršeno odsvira cijelu kompoziciju. Vidiš, navike se stječu tako da ponovljeni postupci postaju stalni. Eto odgovora kako možeš promijeniti svoje nepce. Zašto ja volim piti kavu bez šećera? Pa zato što sam stekao naviku. Meni je čokolada od 85% preslatka. Dakle, drugi bi rekli ona od 70% je ne valja. Zašto? Zato što su adaptirani na šećer. Kad odgojiš nepce da ne trebaš pit kavu sa šećerom, da ne trebaš pit kavu s mlijekom, da ne trebaš jesti slatko toliko, onda ćeš početi uživati u onome što nije slatko. Onda ćeš u gorkome što više pronalaziti jedan novi okus ugode. Jer će ti to omogućiti navika. To nije nešto nadnaravno, to je nešto naravno. Ali se služimo tim naravnim kako bismo ušli u onaj prostor duha u kojemu možeš mijenjati stvari. Još je davno stari Pitagora, grčki znanstvenik, astronom, matematičar, rekao: biraj svaki dan u svome životu ono najbolje i tvoja navika će to izabrano uskoro učiniti ugodnim i lakim za tebe, kako u zdravstvenom, tako u duhovnom smislu, o kojemu mi govorimo večeras u ovoj emisiji. Izabiri ono najbolje, najplemenitije, najukusnije, najljepše u svakome danu i pretvorit ćeš se u to. To će te izgraditi. Jer mi se, nažalost, ali tako je, znaš kako je, tako je da se rađamo istočnim grijehom. Zato nam je potrebno krštenje, potrebno otkupljenje. Ne bismo danas bili pod križem i u ovoj emisiji da to nije tako. Jer se ti i ja rađamo sebični, to je činjenica, od malena, ali svoje mane vješto skrivamo, stavljamo maske. I to što nas ljudi nisu prozreli da smo takvi ne znači da smo dobri. To ne znači da u tom podrumu nema miševa, štakora, mačora. Znate, kad silazite u podrum, kada napravite buku, pa vam ispadne tanjur, onda otvoriš vrata, onda škripe, onda dok ti upališ svjetlo, nema nijednog mačera, svi miševi pobjegli. Ali ako ti se ti prikradeš i naglo otvoriš vrata, upališ svjetlo, vidjet ćeš tu različite beštije. Što će to značiti za tebe? Znači će točno ovo. Dok te niko ne nagazi, onda si kulturan, fin, slatkorječiv. Ali kad skužiš da te netko govara, kada te ponizi pred drugima, kada te uvrijedi, kada te zakine za neko pravo, ti eksplodiraš. Pogledaj Isusa Krista na križu. Da li si ti vidio na tome križu čovjeka koji je buntovan, koji je izgubio pamet jer su ga popljuvali, ogovarali? Ja ne vidim. Ja vidim savršeno smirenog čovjeka koji je oslonjen na Oca i na to što Otac misli o njemu. I zato je naša narav naš protivnik. A snagu protivnika možemo pobijediti jedino ako se borimo protiv njega, ne ako se predamo. Zato su ti iskušenja, problemi, poteškoće, križevi potrebni. Jer ćeš snagu vjetra osjetiti krećući se protivno vjetru, a ne ako legneš na zemlju. Čovjek koji legne na zemlju pred iskušenjem, on ne može znati što bi bilo za sat vremena. Zbog toga zli ljudi
znaju vrlo malo o zlu. Dok mu se predaju zlu, stalno su u zaklonu. Zlo ih štiti. Grijeh ih prividno čuva. I kažeš tom čovjeku, pa digni se čovječe, pogledaj na što ličiš, otrijezni se, kreni hodati. On će ti reći, što ti pričaš, ma meni je sasvim dobro. Hvala ti na upozorenju, prijatelju, ali ja nisam pijan. Nisam pijan. Ti ćeš meni reći da sam ja pijan, nisam ja pijan. A? On tvrdi da je dobro, leži. Ali vidiš, snagu zlih poticaja detektirat ćeš tek onda kad im se suprotstaviš. Kad se ponovno digneš i ideš protivno tom vjetru, kad se nađeš na križu, kad prestaneš ležati i uvjeravati samoga sebe da ništa ne osjećaš, pa naravno jer se ne krećeš. I zato čovjek koji ustraje u pravednosti, taj čovjek će steći i tu kvalitetu, boreći se. Fulton J. Sheen je predivno rekao, u jednom trenutku sjećam se, on se pita, zašto kad govorimo o iskušenju, uvijek govorimo o iskušenju kao nečemu što nas navodi na zlo. Imamo više iskušenja da postanemo dobri nego da postanemo zli. I stvarno, gledaj svoj dan. Toliko je predivnih iskušenja u kojima te Bog, i to ono što molimo, ne uvedi nas u napast, u kojima je On s tobom, koje ti plasira kao konobar i kaže ti, evo ti iskušenje kako bi postao još bolji, kako bi mi postao bliži, kako bi rastao u povjerenju prema mome nebeskom Ocu, to ti Isus Krist servira. Ti vidiš, shodno onom negativnom pogledu, onom pogledu tunela, ono negativno. Kad se nađeš na mostu, kada stekneš kontrolu nad svojim navikama, da vidiš kako se sve pretvara u divnu harmoniju lijepih iskušenja, koje onda tvoju žudnju pretvaraju u krijepost, a ne u grijeh. Vidiš, žudnja nije po sebi dobra ili loša. Obično ljudi smatraju lošom. Ne, ona je neutralna. Ali grijeh je ona loša žudnja, to je rezultat loše žudnje. A krijepost, dobro, mir je rezultat ostvarenja dobre žudnje. Zato te sada ostavljam na trenutak da razmatraš što si u ovom danu i da budeš spreman sljedećih dana otkrivati one prilike i iskušenja u koje te uvodi Bog kako bi rastao u povjerenju prema njemu. Mi nastavljamo dalje sa emisijom u kojoj otkrivamo sami sebe, svoj odnos prema bližnjima, prema Bogu, na način da se pitamo kako ja živim, što posjedujem od alata koji su mi potrebni da bi se kretao prema Bogu, da bi s križa moj pogled pucao prema cilju, prema planini kojoj težim, a koji križ će mi pomoći da tamo stignem. Ja ne želimo ići kroz tunel koji nas koči, koji nam otežava, koji čini naš odnos prema Bogu i bližnjima nejasnim i zamučuje konačno i naše srce koje ne nalazi odgovor na pitanja kako biti sretan, kako imati ispunjen život, kako biti smiren s onime što mi se u životu događa. I vidjeli smo da je prvi korak prema toj slobodi, prema promjeni te vizije, stavljanja drugih novih naočala koji će razbistriti tvoj pogled, da je da počneš gospodariti svojim navikama, da im prestaneš služiti. Jer smo ih otkrili kao prvoga vanjskog i osnovnog neprijatelja tvoga susreta sa samim sobom. Sve što činiš, što ponavljano činiš, stvara naviku. Stvara potrebu za još, za još, za još i tome nikad nema kraja. Tek kad zagospodariš svojim navikama, svojim životom, svojim odabirima, tvoj privremen uspjeh postaje stalan uspjeh. To je bio drugi korak.
u kojemu smo otkrili da ne postoje samo ona zla iskušenja koja dolaze od đavla, a od kojih nije bio lišen niti naš blagoslovljen Gospodin u pustinji, kada ga je đavao nagovarao da se odrekne onoga što je božansko i prihvati ono što je ljudsko, nego smo iskušavani od samoga Boga svakodnevno onim prilikama u kojima si pozvan rasti. Gledati ih ne kao nešto što smeta, što treba skinuti sa svojih leđa, nego nešto što treba iskoristiti kao mogućnost novog odnosa, novih opcija, mogućnosti, odabira, koji će onda u konačnici dovesti do formiranja novih, plemenitih duhovnih navika. I sada nastavljamo s trećim korakom, a to je da ta promjena navika koju ćeš steći gospodarivši njima omogućavaju ti da stvoriš, da stvari činiš hrabro i strastveno. Jer nije pitanje samo kvantitete. Naša vjera nije kvantitativna. Eto, mi molimo, mi često idemo na misu, mi često molimo krunicu, mi molimo devetnice, pobožnosti, to radimo revno. Ok, super. Ali kako to činiš? Kakvo ti je srce dok to izgovaraš? Čini li Isus prijekor na tvojoj molitvi i kaže, ovaj me narod časti usnama, a srce moje daleko od mene? Vjera je ljepota. Ako nema ljepote, nema vjere. Hrabro i strastveno. To ne znači činiti emotivno. Da moraš zaplakati na svaku, da se trebaš smijati i sada se rekati. Ne, kad trebaš biti ozbiljan. Ne. Nego upravo kako sam rekao, hrabro i strastveno. To je kao gorivo. Hrabrost je kao gorivo za ono što voliš, u čemu si dobar. Pokretač. Da se ti pitaš, čineći ono što voliš i što ti ide, zašto ja to radim? Kada se pitaš zašto to radiš, onda uvijek nalaziš i odgovor kako da to ostvariš. To prestaje biti problem. Vi recimo ne znate koliko ja truda trebam uložiti, napora, vremena, da napišem jednu temu za emisiju. Ajme. Još više napora. Kad završi emisija, ja izlazim van kao da sam se tek probudio. Onako, ja ne znam gdje sam. Ja sam tako iscrpljen kao da me netko pregazio. Dakle, to je takav napor. Ali to činim s nevjerojatnom lakoćom. Zašto? Pa zato jer guštam u tome. Uživam. Uživam kad propovjedam, kad govorim, kad navještam. Kad na kraju dana, nakon silnih svetih misa, kateheza, vjenčanja, krštenja, u istom danu, sve rada s krizmanicima, s animatorima, jednostavno kažem Bogu hvala. Osjećam duboko zadovoljstvo i legnem ne frustriran što sam morao to i to raditi, nego u jednom dubokom smiraju koji mi nije mogao dati čovjek toga dana. Koji mi je čovjek pokušao oduzeti možda u nekoj napetosti, nekom sukobu. Ne. Leknem potpuno radostan. Iako mi uzme mnogo energije. I zato nije kao da sjednem za stol i eto pišem. Dolaze mi ideje i Branimir piše. On uvijek vadi iz rukava. Njega ćemo slušati zato što on jednostavno to teče iz njega. Misli ga gađaju. On se mora skrivati, sklanjati. Baciti na pod jer ga hoće pogoditi. Stalno ideje i stalno neke misli. Ne. Nije istina. Misli se ne ulijevaju. Nego u onom trenutku u kojem sjednem, u kojemu primam laptop, uzimam olovku, ideje polako počinju dolaziti. Zato se nemoj oslanjati na
to što ti sad misliš da bi trebao i da li to radiš na ispravan način, kako ćeš znati što reći djetetu, što na poslu, kako ćeš s onima koji psuju, s kojima se ne slažeš u mišljenju, razilazite se u pitanju vjere, pa što ćeš njima reći? Ne, to nije tvoja briga. Nego reci. Kreni. Kreni. U tom trenutku kad kreneš činiti to što voliš, to što si uvjeren, to što si zaljubljen i to činiš lijepo, radosno, potpuno do kraja, neće ti biti problem opomenuti nikoga na poslu. Neće ti biti problem reći istinu svome djetetu. Neće ti biti problem stati hrabro u obranu onoga što je Božje u svom životu. I Duh Sveti u tome trenutku daće ti što trebaš reći. Ne prije. Ne u tvojim kalkulacijama. Mišljenju što bi trebao, kad bi trebao i ako ne bi trebao, što bi bilo. Ne. Ne, kreni. Jer tvoj pokret kontrolira tvoje osjećaje, emocije. I kad jednom usvojiš stav da se nešto ne mora reći, napraviti, nego to želiš činiti, reći. Da ja ne moram tebi držati ovu emisiju i govoriti sad vremena, nego da ja to želim raditi. I da iako mi je na raspolaganju 45 minuta, ja želim govoriti sat vremena. Ja želim iskoristiti svaku minutu da te privedem Bogu, i onda sve postaje lako. Jer se ne mora ljubiti svog muža. Ti ga želiš ljubiti. Jer si krenuo odnos služenja prema njemu. Ne mora se služiti svome djetetu. Ali ti žudiš za time i uživaš u tome jer ga voliš, jer ga ljubiš. Ti ne moraš voljeti samoga sebe. Ali ti sebe ljubiš i prihvaćaš jer si krenuo Božim putem. I malo po malo koračaš u toj sigurnosti koliko te On ljubi. I zato dolazim ovdje do četvrtog koraka koji ti omogućava da te dobre navike, te dobre kušnje ostvarujući činiš hrabro i strastveno. A to je da taj tvoj novi pogled koji si time izgradio čini tvoju dosljednost mogućom. I ti to stvarno možeš činiti kao onaj vješti tenisač u tenisu, nogometaš u nogometu, šahist u šahu. Jer to je preduvjet, ta dosljednost, ta redovitost, da uspiješ u tome. Ta dosljednost preobražava tvoje misli, pogled na vrijednosti, besmisao u smisao, mlakost u predanost, mržnju u ljubav. Znate, ljudi oko vas, a i mi sami, slijedimo uvijek ono što vidimo na način na koji to vidimo. Mi nešto govorimo, a ja nešto govorim recimo u crkvi na propovjedi i ljudi ne slušaju to što ja govorim, nego oni slušaju ono što su oni čuli u tome što ja govorim. I tako mi se zna dogoditi da nakon mi se dođem u sakristiju i dođe žena i kaže: "E, propovjed bila odlična." "Da? O, što ste ponijeli sa sobom?" I kaže neku rečenicu koju uopće nisam rekao. I kaže: "Gospodje, ono, neću reći, pa to ja nisam rekao." I ona ponovi tu rečenicu i rekao: "Zanimljivo. Vrlo interesantno, gospođo. Hvala vam na tome." Ja tu rečenicu nisam rekao. Dakle, ona je doživjela nešto na svoj način. Ja sam rekao nešto, ona je to promotrila iz potpuno drugog konteksta. Ali kad ljudi vide tvoju dosljednost, da ti je stalo do njih, da im ta riječ pruža utočište, sigurnost, jer vide da se na tu riječ mogu osloniti, a mogu jer vide da si ti u tome dobar, znaju da ćeš biti u tome dobar i u budućnosti. I zato se ne boji. Kad stekneš tu naviku, tu vještinu, tu dosljednost u dobru, nemoj se bojati da ćeš opet stavljati masku. Je li to autentično? Ne. Čini, ljubi, kreni. Ma ljudi će prepoznati da si to ti. Točnije, da je to Bog u tebi kojemu si dao priliku da te oblikuje i da od tebe učini novoga čovjeka. Neki župljani su mi
ono, hrabrili se, prišli, rekli, wow, kako vama ide pjevanje, kako dobro čitate, strastveno govorite, kako vodite uvjerljivo predavanje. Ja kad bi došla za Ambon, ja bi se smrzla. Kamo li da nešto otpjevam, da imam predavanje, ajme kako vam je Bog dao divan talent. Nemaju svi takve talente. Ali, dragi slušatelji, poštovani gledatelji, ajmo iskreno. Ako nakon ne 17.000 puta, nego nakon 5.000 puta otpjevanog evanđelja koje pjevam gotovo svaki dan u svome svećeništu u svojih 15 godina, ako sada ja zapjevam jedno evanđelje pred kamerom i ako počnem pjevati mucajući, nervozno, bez emocija, tonaliteta, onda to fakat nije moja karizma, nije moj dar. Nakon 5.000 puta, ako stanem za Ambon i čitam i držim linearnu tu crtu riječi, onda fakat nisam za svećenika. Tako i ti nikada nećeš znati koliko si u nečemu dobar, koliko možeš biti dobar, predan, dokle god to ne budeš činio dovoljno dugo kako bi saznao koliko dobar u tobe možeš postati. To je velika i ohrabrujuća istina za tebe. Ako svaki dan budeš činio ono što je tvoje poslanje, to dobro koje si otkrio, tu vještinu koju si pozvan razvijati, taj novi pogled postat će tvoj habitus, tvojom navikom, tvojim načinom djelovanja. I nećeš nikada reći, što sam stariji, to više vidim koliko toga ne znam, koliko malo znam. A krivo. Vjeruj mi, sve više znaš, sve više ljubiš, sve si predaniji, nego ti si veći, ti si narastao, tvoje srce je širo. I to te čini malenim, skromnim. Zato hrabro. Ponovimo prije krajeva emisije ova 4 stožera koja će ti pomoći živjeti sa samim sobom, a s time i Bogom, s bližnjima na ispravan način. Prvo, počni gospodariti navikama, nemoj im služiti. Drugo, gospodaranje tim navikama tvoj privremen uspjeh pretvara u stalan. To znači da stječeš nove, dobre duhovne navike. Treće, to ti omogućava da stvari činiš hrabro i strastveno, da stekneš taj novi pogled, staviš te nove sunčane naočale. A taj novi pogled čini tvoju dosljednost i vjernost Bogu mogućom. Neka te Gospodin blagoslovi i utvrdi u toj tvojoj želji i naporima da budeš njegov ratnik i da na križu osvajaš druge za njegovu ljubav. I u to ime neka te blagoslovi On koji te stvorio i koji će dovršiti dijelo spasenja u tebi. Otac, Sin i Duh Sveti. Amen. Hvaljen Isus i Marija i laku noć.